Evo prvo, ja sam na poziv građana ove dvije mjesne zajednice pozvan ovdje da razgovaramo ko i na koji način zagađuje ovo ovdje područje, odnosno građani su pročitali nekoliko mojih studija koje su se odnosile na ovo ovdje područje i jednostavno su željeli da čuju iz prve ruke na koji način zagađivači djeluju na njihovo prije svega zdravlje i zdravlje njihovih ukućana. Dakle, to je prvenstveni cilj ovog skupa, da razgovaramo o izvorima zagađivanja i načinu na koji to zagađenje djeluje na ovdje građane. Kako ono zapravo djeluje? Kako se manifestuje? Prije svega, ovo ovdje područje ima povećan sadržaj teških metala u svim svojim sastavnicama okoliša. Dakle, analizirajući zemljište, prehrambene proizvode, kosu ljudi, došli smo do zaključka da imamo povećane koncentracije teških metala kod ljudi. U nekoliko slučajeva imali smo čak i metilnu živu zabilježenu u kosi kod ljudi, a to znamo da je najtoksičniji oblik žive koja se može pojaviti. Dakle, može se konstatovati da ovo područje je jako zagađeno i da su stanovnici na ovom području ugroženi po pitanju svog zdravlja. Kako se manifestuje? U različitim oboljenjima, ja sad ne mogu govoriti o tom koja su to oboljenja, ali sigurno da prisutne koncentracije u lancu ishrane pa i u ljudskom organizmu uzrokuju ove negativne zdravstvene utjecaje. Da li su vaše studije pokazale možda da je veća stopa smrtnosti veća ovdje u odnosu na neke druge općine, to znam koliko je to? Općenito gledajući, ne samo ova studija, nego šire studije koje su rađene ukazuju da u industrijskim područjima imamo veću stopu smrtnosti nego na drugim mjestima.